Ljudi moji, u ovom videu sam vam pokazao što vam je sve potrebno napraviti kako bi vaš skuter normalno funkcionirao nakon dužeg vremena i što trebate sve provjeravati. Tako da ljudi moji, ako vam se svidi ovaj video, ostavite like, share i subscribe i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Lijep pozdrav!